Živi mostovi, emisija religijske kulture. Četvrtkom na Mostarskoj panorami. Sa vama je urednik i voditelj, magistar Zoran Zekić. Dobar vam dan, poštovane slušateljice i slušatelji na Radiju Mostarska panorama. Najprije želim svima vama sretnu novu 2024. godinu, a posebno isto tako želim novu godinu i srdačno pozdravljam moju današnju gošću koja je zastupnica u Parlamentu Europske unije, a tu je iz Mostara naša Mostarka Željana Zovko. Srdačan pozdrav i sve najbolje u novoj 2024. godini. Srdačan pozdrav vama i vašim slušateljima i evo želim sve najbolje u 2024. godini vašim slušateljima. Poštovana zastupnice Zovko, prošle godine ste uspjeli organizirati jednu konferenciju na temu Blaženi Alojzije Stepinac, svjedočanstvo vjere u strojnosti i nadi. I to je jedan događaj koji je zacijelo obilježio ne samo prošlu godinu, nego možda i desetljeće, jer dugo se mi na neki način i nacionalno, a i evo i religijski, smo imali tu temu i treba da je afirmiramo. Evo, vi ste je uspjeli donijeti upravo u Brisel, tamo gdje je centar moći, gdje je zacijelo najbolje da se i o tim temama koje su evo možda nekada i teške za neke, da se o njima progovori. Je li vam bilo teško tu temu organizirati? Pa nije bilo teško organizirati. Ono što me je poteklo na organiziranje ove konferencije, stručne znanstvene konferencije koja je uključila sudionike poput Robina Harrisa, poput britanskog povjesničara, poput Esther Gitman, američke povjesničarke koja je isto tako svjedočila o svim onim naporima Blaženog Stepinca da sačuva Židove i u to vrijeme, uključujući njeznu obitelj. I Jura Batilja koji je napisao knjigu koja svjedoči o spašavanju Srba i Židova tijekom perioda Drugog svjetskog rata u koji je bio uključen Blaženi Stepinac. Ono što je ključno u mom radu bilo da napravim jednu organiziranu platformu gdje se njihov glas čuje. Tu je svjedočio i Don Ivan Škrlac, predstavnik apostolske nuncijature i rekao pogled i mišljenja Svete Stolice u pogledu kanonizacije. A nastavno je na sve ono što sam činila i u prošlosti, znači ja sam i odboru za kulturu i obrazovanje, prije sam bila dugogodišnja članica Nacionalnog komisije za UNESCO gdje smo dosta često raspravljali o potrebi povijesnog sjećanja da bude zasnovano na činjenicama, a ne na dezinformacijama kojima mi danas svjedočimo i koji su uzroci i konflikta koje vidimo i po svijetu da se dešavaju, da se dezinformacije i sve ono što je nekorektno i lažno koristi dosta često protiv pripadnika jednog naroda. Vidjeli smo i agresija Ruska na Ukrajinu i način na koji su oni opisivali Ukrajince kao naciste i opravdavali tu svoju agresiju. To se često koristilo protiv Hrvata kada je počeo domovinski rat, znači u toj srpskoj propagandi, jugoslovenskoj propagandi i širom svijeta. Tako da su neke činjenice apsolutno iskrivljene bile tijekom tih 50 godina komunizma kada smo imali jugoslovensku diplomaciju koja je širila laži i neistine. I mislim da je zadaća svakog onoga koji djeluje vani, ja sam prije svega i bila diplomata i bila sam i veleposlanica, znam vrlo dobro koliko kada kontrolirate diplomaciju, kada kontrolirate te poluge istine, možete štete napraviti jednom narodu. Mislim da je izuzetno velika šteta napravljena liku i dijelu Blaženog Stepinca koji treba biti kanoniziran zbog te sve propagande koja je bila usmjerena protiv njega, protiv njegovog dijela, protiv njegovog karaktera je rezultiralo time da se taj proces zaustavio. Ja osobno svjedočim, evo iz Mostara sam i u mojoj obitelji, znači u obitelji mog dede je njegov rođak bliski je bio pokojni biskup Čule, tako da sam i sama svjedok iz djetinjstva svih tih priča i tih dezinformacija koje su širene i protiv velike dijela pokojnog biskupa Čule koji je toliko se zauzeo da se napravi katedrala, ali je
Ona, nažalost, oduzeta i mi nismo imali ni katedrale do 80. godina. On je rehabilitiran nakon 10 godina služenja zatvorske kazne za nešto što nije počinio. Tako da je sve to obilježilo moje odrastanje i smatram i svojom obavezom i obavezom prema moje mami koja me naučila da u stvari u svom djelovanju radim i ostavim nekog traga iza sebe, je da ispravim činjenice koje su zasnovane na lažima. Hvala vam posebice na tom istom dijelu što ste i emotivno, ali evo i kroz svoju obitelj iskazali tu jednu duboku motivaciju, ali osjećaj za ovu temu i vjerujem puno je ljudi, ali evo bili ste u prigodi da ste mogli tako nešto napraviti i napravili ste i to je izvrsno i na tome vam hvala. Ali evo samo još malo s druge strane, evo kad vidimo i samu konferenciju, naziv ta vjera, ustrojenost, nada, posebice je znakovita i evo na neki način govori o tim kršćanskim i opće ljudskim krepostima gdje evo trebalo bi govoriti i o istini kao što ste malo prije ispomenuli i kako je Stepinac propovijedao i uvijek je bio za čovjeka, nije pravio tu nikakvu selekciju, nažalost nisu tad imali svi vjere ni ljubavi posebice za bližnjega i dovelo je do toga da je evo osuđen na 16 godina robije iako je bio apsolutno nevin. Analizom kosti je utvrđeno trovanje i nasilna smrt koja je zataškavana kada je 10. veljače 1960. iznenada i preminuo, upravo mislim možemo kazati ubijen zbog tih otrova koji su nađeni kasnije u njegovim kostima, ali evo istina je nakon svega toga isplivala na vidjelo i danas se zna evo i preko vaše konferencije i drugih kanala, mislim da je istina dostupna i isplivala je o patnjama evo, crkve u Hrvata. Pa da, znači crkva u Hrvata koja je patila toliko godina, na sreću nakon Domovinskog rata imamo demokraciju, imamo slobodnu Hrvatsku, imamo slobodu djelovanja i mišljenja i vjeroispovijesti. Nije izolirano u toj svojoj patnji. Ono što se čime se ja bavim i u vanjsko-političkom odboru Europskog parlamenta je koordinacija hitnih rezolucija. Znači mi imamo istovjetne primjere u Južnoj Americi gdje vi sada imate u Nikaragvi biskupe i svećenike koji su u zatvoru i koji zbog ideološke te manipulacije narodom koji žele da sačuvaju demokraciju stale su svoj narod i na isti način im je uskraćena sloboda. Mi znamo da su im uskraćeni vjerski blagdani i uskraćena im je sloboda govora i mnogi od njih pate i dalje za slobodu. I mislim da je primjer blaženog Stepinca i njegova kanalizacija ključno da pokaže i ono što sam uspjela i kroz odbor za kulturu ugraditi, to je da su totalitarni režimi poput komunizma, nacizma i fašizma činili da nedostatak demokracije izazove toliku patnju kod naroda. Znači sva tri totalitarna režima su po prvi put osuđena. Čak i izvjestitelj koji dolazi iz grčke ljevice odustao od tog izvješća kada je shvatio da je komunizam će biti ugrađen, ali evo on je izglasan. Znači to izvješće je izglasano i konačno imamo i u Europskom parlamentu jedan dokument koji je na istovjetan način osudio i sve ono što je komunizam učinio i što je uradio za patnje naroda i tu sam dosta se slažem sa svojim kolegama iz Istočne Europe i mi smo djelujemo kroz Odbor za kulturu sjećanja i pokazujemo primjer, znači mi pored Južne Amerike gdje imamo ove totalitarne režime, autokratske režime od Venezuele, Nikaragve i Kube, imamo i primjer Rusije koja se apsolutno nije promijenila u tom svom izričaju, samo je kroz to svoju propagandu, znači zamijenila sa tom komunističkom propagandom, sada jednom propagandom putem hibridnog trovanja, putem društvenih mreža i trovanja neistinom. Imamo još uvijek jednopartijski sistem u Kini koji i dalje drži crkvu pod jednom velikom kontrolom i koji ne dopušta dopušta slobodu vjere. Tako da primjer blaženog Stepinca nije
Po meni treba da se izdigne iznad hrvatskog i postane, on je svetac sva tri totalitarna, znači simbol žrtve tri totalitarna režima. Jer sve ono što je on propatio, i on je, njegov brat je bio ubijen od Ustaša, on je propatio za vrijeme svog odbora, za vrijeme svog otpora, što je radio da bi zaštitio narod, da bi zaštitio i one koji nisu bili Hrvati, a nakon toga isto tako osuđen nevino i zbog komunizma koji je želio jednostrano prikazati da svako onaj koji ne vjeruje u stvari, koji se ne povinuje njihovim naredbama, nema mjesta u Hrvatskoj, nema mjesta na prostorima bivše Jugoslavije. Tako da je on primjer, svjetski primjer, i kao takav treba da bude tretiran i nadam se da će se proces njegove kanonizacije nastaviti. Ovo što ste kazali da je dokazano i dokumentirano, apsolutno, je li spašavanje Židova i pravoslavnih Srba i svih drugih ugroženi na panelu, je zanimljivo, evo, da o njemu na neki način svjedoče i govore ne samo, evo, znanstvenici Hrvati, kao što je profesor Juraj Batelja spomenuo, nego evo i engleski profesor i židovska povjesničarka Esther Gitman, a bilo je i drugih istog vremena, kad se uzmu neki podaci, gdje su neki pravoslavci svjedočili, ali su naravno u ta vremena jednopartijskog sustava i jake tad službe, oni zacijelo provjereni, njihove su izjave odbačene, a tako da nisu mogle ući u sudski spis, i ona njegova čuvena rečenica, jel, časni sude, ne osjećam se kriv i savjest mi je čista, je apsolutno, evo, trebalo je proći određeno vrijeme da bi došli do tih svjedočanstava i podataka. Možda bi još ovdje progovorio da je profesor Batelja, jer isto je Senas imao jednu tribinu ovdje u crkvi Svetog Petra i Pavla u Mostaru, je isto tako govorio i primjerice o medicinskoj dokumentaciji koja je nađena u zagrebačkim bolnicama, gdje su evidentirani ulazci i izlazci određenih pacijenata i uzrok njihove smrti, ali ponekad i mjesto pokopa. Uspoređujući te podatke, ima dosta slučajeva gdje su neke umrle osobe od, evo, konkretno nekih bolesti, bile kasnije uvrštene na popis spomen područja Jasenovac, čime su, jel, evo, vršene i manipulacije i falsificiranje istine, što sigurno vrijeđa dostojanstvo nevinih žrtava. Koliko je važno, evo, da se istina proširi i u europske krugove, ali evo i ovdje kod nas, da ne bi, evo, danas neki, možda kako je tad bila manipulacija, da ne bi pokušali zatomiti Domovinski rat. Pa izuzetno je to bitno, znači Domovinski rat je bio rat borbe protiv svakog, prvo protiv agresije i protiv svakog vida totalitarizma i fašizma i komunizma u ono vrijeme koje je vladao, znači te velikosrpske agresije koje je bilo u tom trenutku. Ono u što ja ne bi ulazila je, znači, povezivanje Blaženog Stepinca sa svim onim činjenicama što se tiče ustaškog režima. To je posebno nešto što povjesničari trebaju da čime da se bave, ali on je apsolutno potpuno odvojen od tog dijela. Njegov primjer osobne žrtve i patnje pokazuje kako jedan čovjek u ludilu zla koje vlada i kako jedan kršćanin treba da reagira i treba da stane u obranu slabijeg i onoga koje je drugi i drugačiji. Tako da njegov primjer ne smije biti okaljan bilo kakvim poveznicama sa bilo kakav period, i to je činjeno, i to je, ja se sjećam, bila sam i veleposlanica u Republici Italiji, u to vrijeme imala sam razgovor i sa biskupom Perićem, koji je sudjelovao u dokazivanju blaženstva i dokazivanju njegove svetosti, i on je apsolutno to korektno odrađivao na temelju činjenica i na temelju svega onoga što treba da bude njegov argument sa kojim se brani njegova svetost. A evo i sada novi biskup Don Željko Majić je napisao izvanrednu knjigu gdje je isto upoređivao, znači, put i sve ono što je činila i njegova mama kako bi on
od jednog djeteta koje je posvetila da postane, znači da postane i svećenik, da postane biskup, on se tražio i mislim da je to knjiga upoređujući sa blaženstvom i svetog, u stvari svetosti svetog Avgustina i njegove mame. To je jedna paralela gdje mi trebamo tražiti u stvari svetost i čitav životni put Stepinca, koji je, ono što sam već jednom rekla, on je svetac svih onih koji trpe pod terorom većine, terorom mase, terorom jednoumlja i terorom nečega što je, što dehumanizira drugog i drugačijeg. Tako da samom liku blaženog Stepinca šteti bilo kakvo povezivanje, pokušavanje, opravdavanja nekih stvari koje se nisu trebale dešavati, a mi moramo objasniti da i nacionalsocijalizam je nacionalsocijalizam. Znači socijalizam, prije svega, nacisti su bili socijalisti. Nisu nacisti bili u trenutku kada je desni centar bio najslabiji u Europskoj uniji, došao Hitler koji je u radničkom partijom doveo nacionalsocijaliste na vlast. Tako da su i apsolutno je ukinao sve ono što je crkva vjerovala, a to što su komunisti pokušavali skriviti za tome činjenice gdje ste vi imali u nacionalsocijalizmu jedno ideologiziranje Nietzscheovog primjera Übermensch, čovjeka koji je Bog, koji može postati kao Bog, je u stvari očigledan primjer, znači vrhunca jedne totalitarne ideologije gdje se vjera isključuje, gdje Bog nije više u središtu svega i gdje nije, i gdje čovjek ne gubi ljubav prema drugom čovjeku. Tako da crkva apsolutno nije smjela nikada biti povezana sa time, jer crkva i katoličko i kršćansko učenje je da ljubiš bližnjeg svoga kao što ljubiš samog sebe, i mi imamo apsolutno izvanredne primjere u povijesti, kao poput svete Edith Stein, koja je bila židovkanja, koja se je prešla u karmeličanke, koja je čitavši Bibliju shvatila da je to u stvari prava istina koju je tražila i koja se žrtvovala u koncentracionom logoru za druge, znači koja je pogubljena i ona je zaštitnica Europe poput svetog Benedikta. I u tom primjeru i na toj paraleli se traži svetost blaženog Stepinca. Kad ste spomenuli don Željka Majića, evo nedavno da kažemo da nakon više evo 35 godina svećeništva i službe ovdje u svojoj biskupiji u Hercegovini, evo prihvatio je novu službu biskupa Banjalučke biskupije. Nedavno sam ga i susreo i vidim u njegovim očima svojevrsnu evo i zabrinutost, ali jednu hrabrost i stav koji treba imati, evo otići i na neki način u toj biskupiji pokušati na novo pomoći opstanku, a ako Bog da i nekome širenju te biskupije, koja evo u jednoj težoj situaciji kad su u pitanju evo naše tri biskupije u Bosni i Hercegovini. Pa evo na ovom tragu vidim da su uvelike i pripreme za buduće biskupovo ređenje. Činim se da su kazali da će svečanost i ustoličenje biti 2. i 3. ožujka ove godine u Banja Luci. Evo ne znam kakvi su vaši planovi, hoćete li moći nazočiti, ili evo, ali još i važnije, što poručiti evo na neki način danas, kako pomoći ili kako ohrabriti te krajeve, zašto je važno da Banjalučka biskupija opstane, zašto je važno da Hrvati i Katolici tamo žive? Pa mene ohrabrilo prije svega imenovanje don Željka Majića, kojeg poznajem dugo godina od kad je bio i mladi svećenik i kada je radio skupa sa biskupom Perčom, znači kao ovdje u biskupiji, koji je isto i sada kao ravnatelj Caritasa dolazio u Brisel i svjedočio o problemima katolika u Bosni i Hercegovini i njihovog opstanka. To je jedan susret koji sam organizirala kao zastupnica koja djelujemo u međureligijskom, u grupi za međureligijski dijalog i za dijalog sa svim kulturama gdje pokušavamo naći način kako pomoći zemljama gdje ugroženi su vjernici, gdje je crkva ugrožena, pa je tako smo isto organizirala sam taj okrugli stol gdje je i govorio don Željko Majić i svjedočio na jedan izuzetno upečatljiv način o
poraznoj činjenici o nestanku katolika iz Bosne i Hercegovine, znači i Hrvata i ostalih katolika, koji se svakim danom čiji se broj smanjuje, počevši od Republike Srpske do Federacije, znači od Banja Lučkih krajeva. Mislim da je on prava osoba i to je ostavio izuzetno snažan dojam. Ja, isto tako kad smo tražili rješenja za izborni zakon u Mostaru, dolazio sam sa svojim kolegama iz parlamenta ovdje i on nas je primio skupa uz ostale vjerske lidere. I mislim da je izvanredna osoba koja ima tu jedan balansiran pristup i vjerski i moralni i filozofski koji će biti ključna osoba da ostvari sve ono što može pomoći Hrvatima, katolicima na tim područjima, da se vrate, da očuvaju prije svega svoju imovinu i da se nađemo načina na koji će se više ulagati, više tražiti prostora za njihovo ekonomsko djelovanje, jer bez toga nema opstanka nikome, ne samo katolicima, nego ni ostalim. Mi vidimo da je veliki broj mladih ljudi odlazi sa svih područja Bosne i Hercegovine, jer zbog političke nestabilnosti i nesigurnosti i svih ovih turbulencija traže svoju sigurnost negdje u Europi, što je izuzetno loše, jer ni Europa nema odgovor na njihova traženja i mislim da se nigdje ne mogu u punini ostvariti, realizirati kao što u svojoj zemlji, i oni će se vratiti. Vratit će se i obogaćeni sa svim iskustvima koje su vidjeli, ali moramo im pomoći da ta iskustva i da taj jedan elan s kojim će doći, jer mislim da nikome ne može biti dobro nigdje drugo nego u svojoj zemlji, i to sam se uvijek bezbroj puta, znači u svojim odlascima i dolascima, i ja sam i provela jedan određen period i završila sam fakultet u Londonu, sam se vratila ovdje i pomagala sam zemlji i svom gradu da krene naprijed. Tako da sjećam se kada smo organizirali dolazak pape Ivana Pavla II. U Banja Luku da i beatifikaciju Ivana Merca, znači blaženog Ivana Merca, koliko je tada u tim trenucima bilo teško zamisliti da će doći uopće Hrvati, da će katolici doći na misu tu, ali nakon svega onoga što je učinjeno, tada je bio član predsjedništva i koji je bio zaslužen za sve ono što je uspješno se tada i ostvarilo, je bio gospodin dr. Dragan Čović. Mi smo samom činjenicom da se na toj misi koja je okupila ogroman broj katolika po prvi put osjetila jedna nada i vjera u to da se može doći slobodno, da se može. I od tada se proces i sigurnosti se poboljšao. Znači, ono što jeste potrebno u tim područjima je da se omogući, u stvari da se konačno riješi pitanje u Bosni i Hercegovini i izbornog zakona, načina funkcioniranja zemlje, da se počnu privlačiti evropski fondovi koji stoje apsolutno blokirani u tim područjima, u područjima čitave Bosne i Hercegovine na neki način zbog političkih nesuglasica, i da se pređe jedan miran progres same zemlje, gdje će onda biti prostora i za doželju, u stvari za biskupa Majića, da privuče sve one Hrvati koji, jer Banja Luci je Zagreb za dva sata, znači oni su više bili oslonjeni na Zagreb, i sjećam se političara koji su dolazili tamo, više su gledali hrvatsku televiziju, bili su i na školovanju oslonjeni na Republiku Hrvatsku, tako da je tu onda neće biti problema niti za povratak, niti za njihov uspješni gospodar razvoj. Poštovani slušatelji, evo 13. sati i mi razgovaramo sa zastupnicom u Parlamentu Europske unije, našom Mostarkom Željanom Zovko. Evo, budući ste i govorili kako ste članica radne grupe Europske pučke stranke za ove međureligijske odnose i vjerski dijalog, i tu vidim da itekako razumijete odnose ovdje u Bosni i Hercegovini, religijskih zajednica, ali Hrvata, Srba i Bošnjaka. A evo, iskoristio bi ovu prigodu, budući ste i članica odbora za
kulturu i obrazovanje, pa da vidimo na neki način evo što se promišlja u Europskoj uniji o digitalizaciji u odgoju i obrazovanju. Kod nas još uvijek, nažalost, evo i srednje škole nisu obvezne i ima dosta problema i u osnovnim i srednjim školama, a da ne otvaram pitanje i visokog školstva, i tu je sigurno velik izazov. Pa evo ono što ja vas želim pitati, trebamo li se mi plašiti ti reformi školstva koje neminovno dolaze? Pa ne samo da se ne smijemo plašiti, nego moramo se snažno suočiti sa činjenicom da mladi su uhvaćeni u ralje digitalnog svijeta, i ono što profesori, nastavnici, učitelji moraju jednostavno naći sebe prilagoditi tom novom dobu i ući u kontrolu čitavog procesa digitalnog obrazovanja, jer najveća porazna činjenica može biti da izgubimo utrku sa prvo vještačkom inteligencijom, sa svim tim digitalnim vještinama koje onda mogu da apsolutno okrenu i obrazovanje i čita taj mozak koji je izuzetno osjetljiv i koji treba da bude oblikovan i modeliran na taj način da zadovoljava i one sve vrijednosti koje dolaze i od obitelji od kojih tražimo ti mladi ljudi da ih pripremi za obrazovanje, a onda i od škole da budu, da postignu da se izraze u najboljim mogućim svoje sposobnosti, a ne da budu apsolutno zarobljeni u tom nekom svijetu koji onda će njihov fokus odvratiti od onoga što mi želimo. Mi vidimo danas da mlade generacije sve manje i manje se mogu fokusirati, sve manje i manje imaju želju da pristanu na način obrazovanja koji je ovdje uvriježen dugogodišnjim pristupom dogmatskog predavanja. I ja se sjećam kada sam prekinula studije za vrijeme rata i nastavila u Londonu, jer zbog rata, znači, nastala sam treću godinu u Londonu i tamo sam i završila fakultet. Morala sam se prilagoditi novom potpuno načinu obrazovanja, gdje sam kroz argumente i kontraargumente morala dokazivati sve ono što sam učila, i što mi je puno više odgovaralo od onog pristupa gdje ste vi morali bubati činjenice, gdje ste imali predavanja koja su zasnovana na jednostavno repetitivnom načinu i pristupu koji dan danas vidimo da i dalje ne razvija kreativne sposobnosti kroz ni mišljenja, ni razmišljanja, niti govora, ni pisanja kod mladih ljudi. Ja vidim taj jedan veliki rascjep između generacija koji dolaze iz nekih zemalja u koji stare Europe, znači koji dolaze i na rad u Europskom parlamentu, i koliko treba našim mladima da se prilagode i da se uhvate u taj i da postignu taj isti način promišljanja. Mislim da ovdje će biti najveći šok za, evo, još uvijek kažem, za one, za edukatore, i njihovo vrijeme je da se počnu, da se osvijeste i da počnu da se bore sa tim novim vještinama i da se približe što više mladim ljudima, jer nećemo moći, jer ćemo izgubiti čitave jedne generacije, jer mi sami, evo, u Europskom parlamentu donosimo i zakone kojima ograničavamo i taj utjecaj vještačke inteligencije. Vidite šta se dešava sada sa ChatGPT, šta se dešava sa, znači, gdje mladi ljudi unose podatke, iznose i daju vam radove zasnovane na vještačkoj inteligenciji koju vi ne možete ni prepoznati da je drugačija od njihovog promišljanja. Tako da na kraju, nažalost, ukoliko ne budemo znali prepoznati taj način rada i ukoliko ne budemo znali ih usmjeriti, imat ćemo veliki propusta, a svijet će pripadati onima koji imaju najbolje obrazovane mlade ljude.
Budući ste bili veleposlanica u Francuskoj, Španjolskoj i Italiji, evo ovdje u Staroj gimnaziji u Mostaru postoji dvopredmetna nastava iz francuskog jezika, tako da se dašak te kulture evo osjeti u Mostaru, isto tu evo na Španjolskom trgu gdje je evo gimnazija ove godine proslava 130 godina svog postojanja, pomogla izgradnju i španjolskih kralj i vlada o talijanskim donacijama i pomoći u ratu i poraću, evo ne treba posebice ni govoriti jer svi znamo koliko su nas pomagali. Evo i tu vas evo želim pitati, budući ste i sami osjetili, ali i sudjelovali za cijelu ovoj tihoj diplomaciji i uspostavljanju tih prijateljskih veza sa drugim zemljama i veleposlanicima, koliko je to važno za jedno društvo, evo i za grad Mostar? Pa to je izuzetno bitno, znači prije svega bitan vam je kućni odgoj. Ja evo opet se vraćam na moju mamu koja mi je rekla kada sam imenovana za veleposlanicu, ostavi nešto gradu pa bar klupu, da se zna radi čega si radila taj posao. I ja sam se zauzela da se upiše i Stari most na listu svjetske baštine i Višegradski. A onda sam tražila projekat koji smo dobili zahvaljujući tom, u tom vrijeme entuzijazmu generalnog tajnika UNESCO koji je Čira Macure, koji me izuzetno cijenio i zbog svog odnosa prema Mostaru i zbog svoje te naklonosti kada je upisan bio Stari most, pa nam je i odobrio projekat tri vjerska objekta, obnove tri vjerska objekta, to je samostan Plehan, Saborna crkva i Ferhadija džamija. I nakon toga, kada sam išla u Španjolsku za veleposlanicu, da mi je bilo interesantno da vidim što je to Španjolska može učiniti za Mostar, koji je, kada je, i što Mostar može učiniti za uspomenu na Španjolce koji je posvećen trg, ali u to vrijeme nije bio dovršen. I zamolio me tadašnji zapovjednik Alte, general Villalane, da se honorira uspomena njegove vojnike, jer tad trg nije bio završen, nije bilo novaca i tadašnja vlada nije ni bila ni zainteresirana u Španjolskoj da se to ni toliko realizira. Ali eto, povlačili su se i trupe. Onda smo kroz UNESCO-ve fondove za dijalog sa civilizacijama pronašli novac. Znači, uvijek se može naći novac kroz međunarodne projekte i međunarodne fondove i to mi je pomoglo u današnjem radu kao zastupnice da vidim na koji način se koordiniraju ti fondovi, jer Evropska unija daje 30% novca za Ujedinjene narode, apsolutno ne znam gdje taj novac nekada i odlazi, ali eto, zbog te poveznice kada sam bila veleposlanica pri UNESCO, znala sam da taj novac je otišao i onda smo iskoristili taj novac za tri vjerska objekta i za obnovu Španjolskog trga i Španjolska mi je zbog toga i dala i odlučuje veliki kruiš za vojne zasluge na prijedlog španjolske vojske, a kralj Juan Carlos, to mu je bila posjetna misija prije nego što je završio svoju misiju kao kralj, je inaugurirao taj trg. Ja još jednom moram odati zahvalnost i sjećanje na pokojnog gradonačelnika Ljubu Bešlića koji je neumorno radio i koji mi je neumorno pomagao. U svemu tome smo skupa radili i na upisu Starog mosta i na realiziciji Španjolskog trga i uvijek kažem da nije bilo Ljube u to vrijeme. Puno tih stvari ne bi se moglo riješiti, a evo još jednom želim reći kako neki ljudi prođu i vrijeme vrlo kratko traje, možda ja malo previše i trajem i u ovim političkim vodama, ali neki veliki projekti su završeni zahvaljujući dobroj suradnji. Evo i sada imamo odličnog gradonačelnika Marija Korića koji je apsolutno nastavio dobro tim putem i vidim da Mostar cvate. Hvala vam Željana na tim riječima, ostavili ste vi i pomogli Mostaru više od jedne klupe što je vam mama govorila, a evo kako i druge kolege i novinari na vas gledaju, evo prije nekoliko godina Večernjakov pečat u svojoj tamo rubrici kad su birali Hrvatsku u kategoriju naše gore list, su upravo jeli i vas na neki način izabrali jer ste upravo uvijek na sastancima i u međunarodnim krugovima i tamo gdje ste radili i gdje ste mogli lobirati, da kažemo, uvijek ste lobirali za svoj grad i za Hercegovinu. I na tom traku, evo još možda da upitam, kad ste malo prije spomenuli ovu regionalnu suradnju, može li se evo tu na neki način još više povezati Dalmacija i Hercegovina? Tu prije svega mislim na jedan evo prirodni
trokut između Mostara, Splita i Dubrovnika. Znam da neki srednjoškolci iz Splita i Dalmacije i dolaze u posjet Međugorju i Mostaru i obratno se organiziraju evo ekskurzije ili neka kulturna suradnja i naprosto da se ta baština kulturna vrednuje, jer se ona naprosto prožima i ne znam zašto bi nekome to bio problem kad je to jednostavno narod i kultura, oni se ne mogu vezati za granice ili da granica neka državna bude prepreka. Kako vidite tu još mogućnost možda bolje suradnje? Evo, ja ne vidim granicu suradnje između Dalmacije i Hercegovine. Ta granica ne postoji, znači ni u srcima, ni u djelovanjima ljudi. Od sveučilišnog suradnje i studenata koji studiraju ovdje iz Splita i studenata odavde koji studiraju u Splitu do kliničkog centra i suradnje sa kliničkim centrom dole u Splitu do evo i puteva Svetog Jakova kod nedavno sam imala, pošto sam članca Bratovštine Svetog Jakova jer sam i članca grupe Camino de Santiago u Evropskom parlamentu, organizirala sam prezentaciju gdje su oni prezentirali puteve Svetog Jakova koji se rade od Dubrovnika do Međugorja i od Splita sada ovaj dalmatinski put koji ide prema Međugorju, znači tu su jake veze, mi znamo da su Dalmatinci itekako, većina njih je i provela sada Božićne i novogodišnje praznike, blagdane ovdje u Hercegovini, tako da su te veze su itekako jake i bitne, a projekti se rade, poveznice između županija su izuzetno jake i sva suradnja, znači ja sam suizvjestiteljica za IPA fondove koji su određen za Zapadni Balkan i najveći dio realizacije tih fondova se radi na prekograničnoj suradnji. Zbog sve ove problema politički, znači ono što se paralelno jedino moglo ostvariti, što na čemu se djeluje, što je zahvaljujući dr. Draganu Čoviću izuzetno bitno i pokrenuto, a to je prekogranična suradnja sa županijama sa one strane, znači sa ove strane granice, Dalmatinska županija i Dubrovačka rade izuzetno mnogo tih projekata se koristi i općine sa obe strane granice su realiziraju te projekte. Tako da je ta suradnja izuzetno značajna. Sama borba protiv migrantskih valova koja se realizira samo zahvaljujući suradnji naše policija, znači iz županijskih policija i činjenici da su ovdje Hrvati sa ove strane granice, znači i za vrijeme rata su branili ta područja i tu zaleđa, evo sada i u vrijeme mira u nekim problema nesigurnosti migrantskih valova, da nema Hrvata ovdje, ko zna na koji način bi se te migrantski valovi odrazili i na samu sigurnost Evropske unije i Republike Hrvatske i njezinih građana, tako da je Republika Hrvatska izuzetno svjesna toga i vlada premijera Plenkovića i on sam i mnogo apsolutno ulaže u tu borbu i u pomoć Hrvatima sa ove strane i da oni opstanu kulturološki i svakako znanstveno da budu što povezaniji i ulaže se i u sveučilište, ulaže se i u bolnice. Tako da mi tu granicu ne vidimo i ono što Republika Hrvatska i vlada Plenkovića radi je da se Bosni i Hercegovini otvore pregovori kako bi se omogućile što više novca da ovdje dođe, što više poslova za mlade ljude i što više projekata. I ako Bog da, u što skorije vrijeme da te granice više i ne bude i da mi budemo povezani kao što smo i bili bez ikakvih smetnji. A i ne vidim nikakvih smetnji ni u prolazu, jer vrlo često i putujem na toj liniji Split-Mostar. Pa upravo kad ovo govorimo malo i o tim turističkim možda potencijalima i mogućnostima, ali evo i drugi gospodarski, bilo zdravstveni, bilo kroz fakultete, evo primjerce, prošle godine je Mostaru bio značajan događaj da je svečano evo blagoslovljena i završena 29. lipnja na Petrovdan Franjevačka crkva Svetog Petra i Pavla, gdje je evo mostarski biskup dr. Petar Palić i zajedno sa provincijalom Hercegovačke i Franjevačke provincije Jozom Grbom
Trbešom i mnoštva svećenika i vjernika upriličio evo svećani blagoslov konačnog završetka. Naravno, ima tu još dosta posla, ali evo uzmam to kao primjer zato što je tu u do Franjevačke crkve napravljen i parking i dompes i drugi sadržaj za studente i za turiste koji dođu i sigurno tu oni dođu, pogledaju Franjevačku crkvu, a odu i pogledaju i stari most i ovo kad ste govorili da ste pomogli oko UNESCO-ve liste i da se obnovi i tako. Uvijek nekako se možda nekad i zaboravlja koliko Hrvati doprinose i na ovoj multireligioznoj razini, odnosno multikulturalnoj, koliko pomažu, a ne samo da se gleda neka granica, nemojte tamo, a koliko se doprinosi kroz te projekte tu. Evo, možemo ono prokomentirati, misli globalno, djeluj lokalno i na taj način evo može crkva tu biti itekako pomoć i koja je dobronamjeran i iz nekih drugih religijskih zajednica, treba to vrednovati. Apsolutno, ali ja mislim da je Franjevačka crkva i dosta i okrenuta na tu suradnji, međureligijskoj suradnji i svim ovim kontaktima koji se dešavaju na tom prostoru. Uvijek treba napomenuti, Stari most je bio upisan na listu svjetske baštine kao simbol obnove pomirenja tri naroda i tri religije, tako da niko turista ne bi ni dolazio da nije ta simbolika Starog mosta prepoznata od Komiteta za svjetsku baštinu, koju sam snažno zagovarala, da je u stvari njegova obnova pomogla obnovi pomirenja i suživota tri naroda i tri religije, znači uključujući i Srbe i Hrvate i Bošnjake, i u tome leži njegova univerzalna vrijednost. Prema tome, ukoliko nema toga i ukoliko nema tog elementa pomirenja i ukoliko nema tog elementa tri naroda i tri religije, onda se gubi taj element same vrijednosti Starog mosta i kao takav svaki onaj koji je zadužen za njegovanje i za očuvanje spomenika koji je upisan, znači agencija koja postoji u Starom gradu, mora biti svjesna te činjenice. Ja sam dugo godina i bila članica odbora, članica komisije UNESCO-ve na državnu razinu za Bosnu i Hercegovinu, i to mislim da su itekako obučeni da to moraju vrednovati i prepoznavati, da se ta suradnja mora ostvarivati, da se ti programi pomirenja i suživota moraju njegovati od same agencije, od svih onih koji zarađuju na spomeniku kao spomeniku svjetske baštine, jer mi znamo da univerzalna vrijednost, ukoliko se izgubi spomenik, gubi se sa liste svjetske baštine. Prema tome, svima u interesu koji žive u turizmu u samom Mostaru, gdje god on živi, ali na bilo kom dijelu grada, da to njekuje. Evo, još bi mogli dosta toga razgovarati, ali evo, lagano ćemo privoditi naš razgovor kraju. Evo, u Briselu ćete uskoro napraviti jednu izložbu 9.1. u Lidiji Topić, a jučer ste bili na otoku, poluotoku Pelješcu u Viganima, gdje ste zajedno sa predsjednikom Draganom Čovićem odali počast na spomenik vaše kolegice diplomatkinje Lidije Topić. Pa evo, na ovome tragu još malo da vas samo za kraj razgovora priupitam vaše planove za 2004. Kako imate već u planu neke događaje, ima dosta izazova i za BiH, sigurno će biti zanimljiva i ova 2024. godina. Pa evo, moj najveći plan i najveći cilj je da se Bosna i Hercegovina otvore pregovori sa Evropskom unijom. Nadam se da će se ova čitava trakavica oko rješenja i postizanja kompromisa i dogovora oko izbornog zakona između tri naroda u Bosni i Hercegovini konačno završiti, i da ćemo eliminirati taj jedan, ja bih rekla, štetni faktor koji je učinjen dovođenjem člana predsjedništva Komšića u predsjedništvo, koji je utjecao na sudbine mnogih vrsnih diplomata, i među njima i same pokojne Lidije Topić. Ona je bila naš najbolji diplomata i veleposlanica, bila je zamjenica ministra vanjskih poslova i bila je ona koja je insistirala, znači u to vrijeme je zastupnik u Europskom parlamentu bio Andrej Plenković i on je bio potpredsjednik vanjsko-političkog odbora, i on je sa nizozemskim predsjedanjem otvorio čitavu priču da Bosna i Hercegovina u tom trenutku kad su svi sumnjali, čak i sa ove strane se negiralo da se preda ta aplikacija, on je otvorio skupo sa predsjednikom Čovićem koji je bio tada predsjedavajući predsjedništva da se preda aplikacija, a sve to je operativno odrađivala Lidija Topić.
Kupić, koja je bila veleposlanica u misiji BiH pri Evropskoj uniji. Ona je nažalost smijenjena od Komšića dva puta, tako da je onda i u jeku svoje bolesti, nažalost, je preminula, ali prije toga se ostvarila, jer ona je paralelno, kao što je bila i veleposlanica, kad je završila i stomatološki fakultet, završila je i Akademiju umjetnosti, bavila se kiparstvom i ostavila izuzetno značajne radove o fra Didaku Buntiću, skulpturu i o pobjednim Franjevcima, uklapajući se u citavo ovaj opus koji sam ja radila za kulturu sjećanja. Bilo mi je izuzetno bitno da se prikažu i sve oni njeni radovi, jer je bila izuzetno posvećena osoba i diplomata i samoj sudbini Bosne i Hercegovine i Hrvatima koji su patili kroz stoljeća zbog nepravde koja je njima načinjena, i na ovaj način ću odati jednu počast i njoj, njeznom liku i dijelu. A moji planovi za ovu godinu je, znači, da se otvori pregovori, da se konačno završi ta priča oko izbornog zakona i da Bosna i Hercegovina se vrati na jedan normalan put, jer geopolitička situacija, kao što i sami vidite, apsolutno nije dobra niti obećavajuća. I za nas, ja sam i sada imenovana izvjestiteljicom za ove fondove koji su odobreni za Zapadni Balkan, znači investicijske fondove ispred Europske pučke stranke, i mislim da je ključno da se Bosna i Hercegovina uključi u konačno korištenje novaca, privlačenje stranih sredstava i otvaranje radnih mjesta, jer veliki su napori od ovih drugih da sav novac koji preostaje se skrene na drugu stranu gdje je on potrebit, a mi znamo da itekako novca treba, jer na svim granicama Europske unije su neke krizne situacije, tako da ja mislim svak sebi gleda, ali evo, koristim ovaj mandat da ostvarim ono što mogu u posljednjem trenutku. Hvala vam, Željana, na ovome razgovoru i što ste govorili za Mostarsku panoramu. A poštovani slušatelji, evo, ja ću vas pozdraviti, urednik i voditelj Zoran Zekić, a kolega ton majstor je Ivan Raguš. Do sljedeće emisije, do sljedećeg četvrtka, srdačan pozdrav i do slušanja.